Bedrana će lijepo u gostione, rinta po cijeli dan i još imam biti sretna i zahvalna što mi je ukazano takvo povjerenje i odgovornost. Pa dobro, Bedro, ti onako već sad skoro praktički vodiš tu gostionu, a Zlatni ti sigurno nije reka tako baš da moraš biti sretna i zahvalna što radiš, nije to baš njegov džir. Dobro, nije to baš tako rekao, ali to je kontekst. Mislim, meni je drago da je on u partnerstvu s macanima i sve to, ali ja nisam stvarno tip žene koja će cijeli život živjeti po istom rasporedu. Pa dobro, ko ti kaže da moraš tako živjeti? A opet s druge strane, neš sad do kraja života je Landra tokolo, a tako sretna i bezbrižna po svijetu, pa a ti nije lipo da si s nekim koga voliš? Normalno da je lipo. A je li to jedino u životu? Pa treba valjda postojati neki osobni razvoj. A kako ću se ja osobno razvijati ako sam po cijeli dan zatvorena u gostioni u zaglavama? Daj, smir se, pretjeruješ. Me se čini da se ti, Bože mi prosti, malo sasrala, eto.